A zašto je to sada bitno, ne razumijem, kako je to postalo relevantna tema? Pa samim time počinje se možda smanjiti taj štićeni prostor s obzirom na to da se očekuje početak obnove sada. Pa to mislite na tehniku? Pa naravno da neće. Pa mislim da će većina Markovog trga sad postati dio prostora na kojem će svi oni koji će raditi na obnovi Sabora biti. Znači li to da će se ograde ovdje malo premistiti ili kako? Pa mislim, sigurno neće ljude puštati tamo gdje će doći kamioni i dizalice. Gradilište. Gradilište se obično ogradi, ako je to pitanje. A što se tiče parkirališta na Markovom trgu, odnosno službenih vozila članova vlade, hoće li se i tu nešto smanjiti? A što je to problem? Kome je to problem? Pa šalje li se loša slika samim time što je u ograđenom prostoru izrazito velik broj automobila parkirano? Pa ne šalje se nikakva loša poruka. Puno je gora poruka kada, recimo, postoje neki koji su navodno kolumnisti i koji napišu kolumne o nekima od dnevnih listova, od kojih se kasnije niko iz tog istog lista ne ogradi, u kojem kažu da je odlično da je jedan čovjek došao i pucao po Banskim dvorima i skoro ubio hrvatskog policajca. Evo recimo, svi sjećate kako ime policajca koji je bio teško ranjen sa više prostrijelnih rana? Možete sjetiti? Oskar Fiori. To ste vi, gospođa ne zna, ali je bitno o tome da li može auto biti parkirano. Dakle, šta je poanta? Imali smo teroristički napad na Banske dvore, prigodom kojeg je skoro poginuo Oskar Fiori, hrvatski policajac koji je tamo radio svoj posao. Došao jutro da čuva zgradu vlade, koja je do tada, u odnosu na druge zgrade vlade ili sabora u Europi, svijetu, ne da je bila otvorena. Nego ja ne znam, ima li možda još par manjih zemalja koje su toliko otvorene u smislu minimalnih sigurnosnih ograničenja. I sad nije problem u tome za dio aktera na sceni poput Gonga, na primjer, nisam nikad njih čuo da nešto pitaju za Oskara Fiurija. Nikad. Nijedan put. Ali sam čuo je li obrada tu ili tamo. Problem je bit. Dakle, teroristički čin, napad na vladu Republike Hrvatske. Da je počinitelj tog djela htio poslati neku drugu poruku, pa recimo napasti policajca u Kutini, odakle je, on bi to bio napravio u Kutini. Pa možda to ne bi bio teroristički čin, ali ako vam neko dođe poslati političku poruku pucajući na vladu Republike Hrvatske, onda je to teroristički čin. Onda mediji koji o tome dopusti kolumnu u kojoj taj kolumnist hvali taj čin, ima ogromnu odgovornost da se od toga ogradi, a to ne čini. Dan danas. Više od 10 mjeseci nakon kolumne. To je sramota. Jednako tako, kao što je ovo sve skupa tehnikalija o tome hoće li ograde biti ovdje ili ondje, ako će obnova Sabora trebati 3 godine. A kakve su sigurnosne procjene posljednje? Imate li informaciju o tome? To pitajte Božinović. I pitajte SOB. Pa imate li vi tu informaciju? Prijetili i dalje opasnost 4 godine? Nisam se informirao sada u zadnje vrijeme. Sigurno da postoji. Da ne postoji, rekli bi da ne treba biti.